Ovaj odlumak iz Lukinog evanđelja počinje kada žena iz mnoštva pod utjecajem Isusovih riči i dijela javno izriče pohvalu njegovoj majci, blažena utroba koja te nosila i prsi koje si sisao. Ove riječi upućene su Mariji koja je donijela Isusa na svijet. Ovaj trenutak odražava duboko poštovanje prema majci koja je rodila i odgojila Sina Božjega za tadašnje društvo, a i danas, majčinstvo je smatrano jednim od najuzvišenijih poziva, a majka koja donosi dijete na svijet često je predmet posebne pohvale. Žena iz mnoštva prepoznaje u Isusu svetost i veličinu, te u skladu s tim izražava čas njegove majci Mariji koja je odigrala ključnu ulogu u Božjem planu spasenja. Marija je u kršćanskoj tradiciji uvijek bila predmet posebnog poštovanja jer je ona bila izabrana od Boga da rodi njegova sina. Njezina uloga u povijesti spasenja je jedinstvena i crkva je oduvijek slavila Mariju kao blaženu, kao onu koja je donijela na svijet Isusa Krista, spasitelja svijeta. Ova žena iz mnoštva prepoznaje upravo tu istinu da je Marija blagoslovljena zbog svoje izabrane uloge u povijesti spasenja. Pohvala upućena Mariji također odražava jednu dublju teološku stvarnost. Marija nije samo biološka majka Isusa, već je i prva koja je u potpunosti odgovorila na Boži poziv. Svojim da na anđeoski navještaj ona je postala primjer vjere i poslušnosti Božoj volji. Ova pohvala ženi iz mnoštva stoga prepoznaje ne samo marinu ulogu kao majke, već i njezinu vjernost i predanost Božjem planu. Marina utroba koja je nosila sina Božjega i prsi koje su ga hranile simboliziraju njezinu majčinsku brigu i ljubav prema Isusu. Kao majka ona je odgojila Isusa, pratila ga kroz njegovo djetinstvo i mladost, i ostala uz njega do samog kraja, podno križa. Njezina fizička briga za Isusa bila je odraz njezine duhovne predanosti Božjem planu spasenja. Ova žena iz mnoštva prepoznaje u Mariji savršen uzor majčinstva i vjernosti. Međutim, dok ova pohvala Mariji nosi duboko značenje i odražava važno mjesto koje Marija ima u Božjem planu, Isusov odgovor donosi dublju perspektivu. On ne umanjuje važnost marina majčinstva, ali ističe da prava blaženost dolazi iz slušanja i čuvanja Božje riječi. Time Isus usmjerava pozornost noštva s fizičkog majčinstva na duhovno majčinstvo, na one koji su sposobni primiti Božju riječ u svoja srca i živjeti u skladu s njom. I sama Marija je primjer te blaženosti jer je ona prva koja je slušala Božju riječ i potpuno je prihvatila. Ova pohvala Mariji dolazi iz spontanog oduševljenja žene koja prepoznaje veličinu Isusa Krista. Ipak, Isus koristi taj trenutak kako bi naučio mnoštvo o pravoj prirodi blaženstva. Blaženost nije vezana samo uz fizičke ili biološke veze, nego uz poslušnost i vjernost Božjoj riječi. Kroz marijno majčinstvo svijet je primio Isusa, no Isus želi pokazati da svaki čovjek, bez obzira na svoje porijeklo ili okolnosti, može biti blagoslovljen ako sluša Božju riječ i živi po njoj. U konačnici pohvala Mariji izražava Univerzalnu ljudsku potrebu da se prizna i odaje čast onima koji su donijeli spasitelja na svijet. Marija kao majka Isusa Krista zauzima posebno mjesto u povijesti spasenja, no njezina blaženost nije samo u tome što je rodila Isusa, već u tome što je vjerovala i potpuno prihvatila Božju volju. Na taj način ona je postala uzor svakom vjerniku, pozvana da ne samo fizički, nego i duhovno rađa Božju prisutnost u svijetu. Nakon što je žena iz noštva izrazila pohvalu Mariji riječima, blažena utroba koja te nosila i prsi koje si sisao, Isus odgovara. Još blaženi oni koji slušaju riječ Božju i čuvaju je. Ovim odgovorom Isus ne odbacuje pohvalu svojoj majci, niti umanjuje važnost Marijina majčinstva, već usmjerava pažnju na nešto dublje, na ono što zaista znači biti blažen u Božim očima. Isus koristi ovu priliku da objasni suštinu istinskog blaženstva, koje se ne temelji isključivo na fizičkoj povezanosti ili ulozi u društvu, već na vjernosti Božoj riječi. Isusova poruka u ovom odlomku stavlja naglasak na duhovnu stvarnost i na odnos prema Božjoj riči. Iako je majčinstvo važno i vrijedno pohvale, Isus želi naglasiti da prava blaženost proizlazi iz slušanja i čuvanja Božje riči u srcu. Blaženstvo nije nešto što dolazi samo iz vanjskih okolnosti ili iz biološke povezanosti s Isusom, već je duboko ukorijenjeno u duhovnom životu i poslušnosti bogu ovim ričima isus širi koncept blaženstva na sve ljude svatko bez obzira na svoje poriklo status ili ulogu u društvu može biti blažen ako je sposoban čuti božju riječ i živjeti u skladu s njom na taj način isus čini blaženstvo dostupnim svima koji se otvore božjoj volji Blaženstvo nije rezervirano samo za posebne osobe ili za one koji su na izravan način povezani s njim, već je dostupno svakom vjerniku koji sluša i prihvaća Božju riječ. Važno je primijetiti da Isus ovdje ne umanjuje ulogu Marije, naprotiv, On ističe njezinu pravu blaženost koja proizlazi iz njezine vjernosti Božjoj riječi. Marija je blažena ne samo zato što je fizički nosila Isusa u svojoj utrobi, već i zato što je prvo u svom srcu prihvatila božju volju i potpuno se njoj predala. Ona je slušala božju riječ kroz anđelov navještaj i njezin odgovor neka mi bude po tvoje riječi čini je savršenim uzorom onih koji slušaju i čuvaju božju riječ. Isusova izjava još blaženi oni koji slušaju riječ Božju i čuvaju je, otvara prostor svakome tko želi hodati u vjeri i živjeti po Božjim zapovjedima. Blaženstvo nije samo emocionalni osjećaj sreće, već duboka duhovna stvarnost koja proizlaze iz vjernosti Božjoj volji. To je poziv svakom vjerniku da u svakodnevnom životu traži Božju riječ, sluša je s pažnjom i čuva je u svom srcu. Ova poruka nas podsjeća da nije dovoljno samo čuti Božju riječ, već joj je potrebno čuvati, što znači živjeti po njoj, primjenjivati je u svakodnevnim situacijama i dopustiti joj dobli oblikuje naše misli, riječi i dijela. Isus naglašava važnost unutarnjeg prihvaćanja Božje riječi i njezinog utjelovljenja u životu vjernika. Čuvanje Božje riječi znači živjeti u skladu s njom i dopustiti joj da bude izvor našeg djelovanja, odluka i odnosa prema drugima. U ovom kontekstu Isus nas poziva da preispitamo svoje živote i da se pitamo koliko u istinu slušamo Božju riječ i dopuštamo joj da nas vodi, da li samo formalno sudjelujemo u vjerskim obredima ili zaista otvaramo svoja srca za Božju volju. Isus jasno poručuje da prava blaženost dolazi iz dubljeg odnosa s Bogom, odnosa utemeljenog na vjeri i poslušnosti. Isus u ovom odlomku naglašava ključnu poruku blaženstvo dolazi od slušanja i čuvanja Božje riči. Ova poruka otvara prostor za dublje razumijevanje naše vjere. Slušanje Božje riči nije samo fizički čin prisustovanja propovjedi ili čitanja svetog pisma, već znači istinsko primanje te riječi u srce i život. Božja riječ nije obična informacija, ona je živa i moćna, poziva na promjenu srca i na dijela ljubavi, vjernosti i poslušnosti. Slušati Božju riječ znači otvoriti svoje srce za Božji plan, a čuvati je znači živjeti po toj riječi, dopustiti joj da oblikuje naš svakodnevni život. Isus nam pokazuje da prava duhovna vrijednost nije samo u slušanju, nego u tome kako tu riječ primjenjujemo u životu. Čuvanje Božje riječi podrazumijeva i dosjednost. Nije dovoljno povremeno poslušati, već trajno živjeti u skladu s Božjom voljom. To uključuje trud, svakodnevnu posvećenost i predanost život u skladu s božjom riječju donosi plodove mir radost pravi unutarnji mir isus time otvara put svakome od nas bez obzira na naše porijeklo ili situaciju svatko može biti blažen ako čuje božju riječ i živi po njoj isusova poruka je jasna prava blaženost dolazi od duboke povezanosti s bogom koju ostvarujemo kroz slušanje i čuvanje njegove riječi ona nas vodi do vječnog života jer kroz nju prihvaćamo boži plan za nas i živimo u skladu s njegovom ljubavlju isusova poruka iz ovog odlomka pozivje svakome od nas na život u vjeri ona nas podsjeća da biti blažen ne znači imat određen društveni položaj obiteljsku povezanost ili posebne privilegije, već znači imati otvoreno srce za Božju riječ i živjeti po njoj. Ovaj poziv na slušanje i čuvanje Božje riječi nije samo trenutni čin, već je poziv na trajnu, svakodnevnu predanost Bogu. Život u vjeri zahtjeva neprestano traženje Božje volje i otvaranje srca za njegovu prisutnost u svakom aspektu života. Slušanje Božje riječi ne smije biti prolazno, već nas ona mora prožimati i voditi nas u svim našim dijelima, odlukama i odnosima. Isus nas poziva da budemo dosjedni u svojoj vjeri i da dopustimo Božje riči da oblikuje naše misli, osjećaje i ponašanje. Ovaj poziv na život u vjeri znači svakodnevno preispitivanje svojih postupaka, prepoznavanje svojih slabosti, i traženje božje pomoći da budemo bolji. Život u vjeri nije samo prihvaćanje Isusovih učenja, već i aktivno življenje tih učenja u svijetu kroz ljubav, praštanje, služenje drugima i strpljivost. Isus nam pokazuje da život u vjeri donosi pravu blaženost, unutarnji mir, radost i osjećaj ispunjenosti koji nadilaze privremene uspjehe ili prolazna zadovoljstva ovog svijeta. On nas poziva da svoj život stavimo u ruke Božije i živimo kao njegova djeca, vođeni njegovom riječju i ljubavlju. To je put prema istinskoj sreći i vječnom životu.